Bilo je zabavno, gdje god su došli naši sudionici festivala, njih 180, oduševljavali su publiku. Tako, uživali ste u folkloru Srednje Afrike, Istočne Azije, Zapadne. Prvo zastave, evo. Hrvatsku zastavu, zastavu Županije i grada Karlovca nose članovi folklornog ansambla Matija Gubec. Tako njih stižu nam gosti iz Bugarske, iz Babove grada. Pozdravimo ih velikom pjesmom najmlađa sekcija na ovom festivalu. Ali jako kvalitetna i zabavna. I zabavna, najbolji zabavljači. Čut ćete i o tome nešto više. Bugarskoj. Njihovu ploču nosi Alex, ima je danas gori. Neko ih je gore zeznao da se moraju stavljati na pozornici. Ali nema veze, napravili smo jedan dobar krug. Znači, drugi dok je. Ovo bi u stvari mogli uvijek za malo krug napraviti. Pomislite. Ti praznik ovdje
Gospinkoj Taškinoj. Pozdravljam ensambl. Ovo je najstarija grupa. Tamo ide četiri. I naši gosti su uživali u čarima naših rijeka. Našu sljedeću grupu balet Ara de Madrid, Španjolska. Grupa s najmlađim članicom. I sa vrućim ritmovima. Tako, najmlađa članica. Najmlađa članica će za par dana imati 3 godine. 3 godine. Sjećate se one priče s prve večeri i onog kašljenja, 24 sata više putovanja. Iz Bakao vas priđe na potpuni ansambl Pusu Joku. Malo smo vježbali romanski, pa sad taj video ide perfektno. Još nismo dobro tebi. Jokul je folklorni ensambl koji se pokazao jednim od najuvježbanijih. Jako su disciplinirani, njihovi voditelji su uz njih non stop tijekom nastupa, dok uvježbavaju koreografije. I... Ali onako iz autobusa, bez tonske probe. Stiže nam najveselija grupa, Great Rivers Art Group Taipei, Taiwan. Dašak, istoka, pravo, istočne Azije, glava zemlja, taj prija, Green River Star Group. Ako su oni najveseliji, oni su sigurno najbučniji i najspektakularniji na ovom festivalu. Atrakcija festivala. Iz Burundija. Royal Burundija. Istana. Najbučniji, atraktivni i vrlo empatični. Folklorni ensambl Matija Gubek. Korčule. Dakle, nosimo korčulu. Uglavnom svečana je, vidite, korčulani su bogati bili ljudi, pogotovo u Blatu.
A, lipo se ti ovdje. To samo za tebe, dragi. Znam ja kako je vruće. 20. Međunarodni festival folklora. Možeš. Evo, kubiti s tim točno, inače. Festivalom, pozdravim ansamblom Matija Gubec. Oni će nam izvesti svoju recimo na ostalim festivalima, prihvaćeniju i najspektakularniju točku. Folklorni ansambl Matija Gubec. Blagoje grad Bugarska, to je najbrojniji ansambl i najmlađi su sudionici ovog festivala. Za njih se 24 dana, oh Bože, 24 sata na dan brinula Magdalena Sestrić i naravno Josip Spudić. Plesovima Rusali i Kupani, ženskim plesovima Srednjogorska te barbarskim plesovima. Pozdravite Pirince! Thank you.
je da dobiju plaketu za sudjelovanje na 20. Međunarodnom festivalu folklora u Karlovcu. Direktor festivala uručit će novo dizajniranu plaketu. Razmjena poklona. U našoj rečici njihova zajednička fotografija sa starog placa, za uskomenu. Evo ja ću da štete na svojim pogledama. Nije ovo ni sve kako imate. Nazivaju se Bočnjenko i Taškinko. Taškinko, da? Ovo su? Da. Već cijeli tjedan. Očeva, očeva ansambla sa sjevernog djela Cipra, brinila se Laura Pribanić. Osobito su izoduševili brojni karavački parkovi, te količina zelenih površina koju oni nažalost nemaju u svom gradu. Kipar će nastupati u dva dijela, u prvom dijelu. U prvom dijelu čini su plesove Kalin Kastilana, Abogar Zekteši, Sirto, Čistoteli i ono na čemu smo odrasli, Pesukan. Thank you.
komadić za sreću. Tako je, ovo je bio Cipar. Vrijeme za razgovor poklona. Ovo su Ciparske suvenire. Dakle, ovo su u mjeseci možete i vi potražiti gore na štandu, gore su i Tajvan i Burundi također izložili neke svoje stvari koje možete kupiti za uspomenu na 20. međunarodni festival folklora, a još jedan veliki pjesak za Cipar. A za dobre uspomene pokrenut će se i naša iduća grupa, radi se o balet Arade Madrid i Španjolske. Članovi ovog ansambla posebno su bili dirnuti posjetom Centru za rehabilitaciju u Jaškovu, gdje su svi sudionici festivala sudjelovali u izradi škule, te istori animacijski program za štićenike centra i time ih beskrajno razveselili. Posjetili su i nacionalni park Plitvička jezera, te ostali impresionirani njihovom ljepotom, a također su uživali i u Zagrebu. Prijateljski raspoloženi ljudi, toplina, dobra organizacija festivala, to zajedničko druženje svih grupa. Sa snažno odlično je izredovno i druge Andaluzijskog naroda i Rošanjske. I podale Luis Alonso i Luisana Luis Alonso, točka koja pokazuje Luisana Španjolske. Vrijeme je za razmjeru poklona. Opet direktor festivala Dr. Štajcer i koordinatorica Ivana Moškun. Da, Stepanac. Primijetili ste nove plaketice imamo. Prozirne su, možda ih trebamo oko digitalke. Okay? Za izraz znači za digitalni tisak. Digitalni tisak iz Karlovca, ljudi ovo. Ima Espanja, ima Sangrija, ima Paella.
svima na tome. Yes, sir!
sa najvisoke ruke. Definitivno, naš favorit ovogodišnjeg festivala. Tu je uživala i publika i struka. Ovdje je struka, da ja najviše uživam. Mislim, nadam da ste vi uživali. Jesu vam dobri? Koliko su vam dobri? Super. Svi kupali. Ostali su iznenađeni da su naše rijeke sigurne za kupanje. Također je učenik posebno osjećan ostatnih kulture, te predstavno za posebne prilike kao što su Nova Godina, Snaga, Mali, a u kojem posebni čar daju crvene antene koje se simboliziraju sreće i radost. Great event, Art Group!
novih folklora, 99. je bio Senegal, 2007. je Afrička republika, Burundi je treća zemlja iz Afrike i nešto što je sta posljedno. Da, evo, ovo je njihov menadžer, voditelj, Jean-Pierre, thank you very much. Inače, rođeni Parizu. Thank you.
dragi gosti, evo, došao je kraj 20. po redu Međunarodnog festivala Folklora. Vidite i sami da smo napravili neke promjene za vas, a ova gledanost sve govori, mislim da ćemo raditi do godine novi 21. Moram zahvaliti svojim najužim suradnicima. To je Ivana Moškun Štefanac, Kristina Megarić, koja je u drugom stanju i ovog trenutka je u bolnici, ali iz bolnice radi veliki posao. Božena grupa, tehnici koja je slučajno na sobranu sada na predobjeni koji ste udali srce i djecu da je ovo sada. Hvala vam svima vama i vidimo se. Ajde, ajde, ajde. Poštovane Karlovčanke i Karlovčani na gosti iz cijele Europe svijeta. Imam tu čast danas pozdraviti vas, dakle, folklorne ansamble iz Bugarske, Rumunjske, Španjolske, Cipra, Burundi, Tajvana i naravno Hrvatske. Zapljačite. I zaista u tom smislu moramo zahvaliti folklornom ansamblu Matija Gubec, doktoru Željku Šaricelu. Bravo! Folklorni ansambl Matija Gubec traje i djeluje bez prestanka 80 godina. 20 godina dovode nam u Karlovac svijetu malo. Evo, održava se Međunarodni folklorni festival 20. godine. Zbog toga što su svi članovi i članice u ratu neprekidno nastupali i zbog toga što je taj ansambl slijedio još mnoge folklorne družine, skupine i sastave, mi ćemo folklorni ansambl kao gradsko vijeće grad Karlovac nagraditi u sljedeći četvrtak plaketom grada Karlovca. I naš folklorni ansambl i moram sada reći službeno kao predsjednica gradskog vijeća u ime gradonačelnika Damira Mandića zatvaram ovaj festival. Oh, my goodness!